Moja današnja gošća nezavisna je novinarka, nezavisna istraživačica koja surađuje sa Centrom za analizu europskih politika, Olga Torharyuk. Good morning, Olga. Thank you so much Dobro jutro, Olga, i hvala najljepša što ste odvojili vrijeme za gostovanje u programu N1. Prema zapadnjačkim obavještajnim podacima, danas je potencijalni dan napada. Postojale su neke špekulacije da će se sve dogoditi tijekom noći, da će mu prethoditi kibernetički zapadi. Je li Ukrajina uopće spavala i kako se jutros osjećate? Hvala vam što ste me ugostili i hvala na interesu. Mislim da je ovo prijetnja ne samo za Ukrajinu, nego za cijelu Europu i za Balkan. Ruski utjecaj je tamo vrlo jak i mislim da i Hrvatska vrlo pomno prati što se ovdje događa. Mnogi sinoć nisu spavali, mnogi od mojih prijatelja proveli su besanu noć kada smo dobili sinoć podatak da je pokrenut snažan hakerski napad na stranice ukrajinskih banaka, Ministarstvo obrane i Ministarstvo vanjskih poslova. Napad je trajao nekoliko sati, bio je vrlo snažan, no ukrajinske vlasti kažu da su uspjele umanjiti opseg tog napada. Nije došlo do nikakvog curenja podataka i sada je sve u redu. Dakako, to je bio još jedan događaj u ovoj vrlo napetoj situaciji u Ukrajini. Činjenica da preko noći nije bilo vojnog napada ne znači da se neće dogoditi u budućnosti. Rusija je najavila da povlači vojnike sa granice sa Ukrajinom, no za sada nemamo još potvrdu te informacije. To nisu potvrdile ni ukrajinske vlasti, niti glavni tajnik NATO. A dakle, moramo vidjeti kako će se situacija razvijati, ali za sad smo još uvijek napeti. Dakle, i dalje ste spremni za najgori mogući scenarij. Da, tako je. Danas je dan jedinstva koji je predsjednik Zelenski najavio prije dva dana kako bi se ujedinio narodi, kako bi smo svijetu i Rusiji pokazali da smo se spremni braniti. Dakle, ukrajinske zastave su posuda po Kijevu i po drugim dijelovima Ukrajine, svira se ukrajinska himna i traju zapravo svečanosti, odnosno traje slavlje i pokazuje se ova ukrajinska otpornost i jedinstvo u ovim teškim vremenima. Dakako, sve ovisi o tome što će odlučiti jedna osoba u Kremlju. A Ukrajina želi pokazati da je otporna, da je spremna, da se ne želi predati, no isto tako važna je vrlo snažna međunarodna potpora Ukrajini i snažan pritisak na Rusiju da odmakne. Da, jučer smo čuli informaciju o povlačenju ruskih snaga, niti NATO ni Bijela kuća to nisu potvrdile. Kakva je informacija u Ukrajini? Da, ni naše vlasti to nisu potvrdile. Mislim, mi ne vjerujemo da će Rusija učiniti ono što je obećala. To nije prvi put da je Rusija obećala ukloniti snage sa ukrajinsko-ruske granice prošlog proljeća, kada je bilo gomilanja tih ruskih snaga. Rusija je rekla, obećala da će povući snage, no samo mali broj njih je povučen i velika količina vojne opreme je ostala na ukrajinsko-ruskoj granici. Dakle, postoji vrlo malo povjerenja dok ne dođe potvrda od nezavisnih izvora da Rusija doista povlači te vojnike. Porazgovarajmo na trenutak o regiji Donbas. Duma traži priznanje samo prozvanim republika. Možete li nam objasniti, postoje li neke pravne i teritorijalne posljedice ako Putin pristane taj zahtjev? Ako to Putin učini, to će biti strašna eskalacija. No, dakle, ako povuku vojsku sa granice, ali u isto vrijeme i priznaju regiju Donbas, odnosno ove odmetnute republike, to će biti, znači, veliku deklaraciju. I jučer je ministar vanjskih poslova
rekao da će to značiti da Rusija napušta sporazum iz Minska. Traži se da se Ukrajina njega pridržava. Zapravo se Rusija njega ne pridržava jer ne provodi sigurnosne odredbe tog sporazuma. Dakle, nije predala Ukrajini vlast na ukrajinskoj granici, nije dopuštala promatračkoj misiji OSS-a da provodi svoje aktivnosti u okupiranim područjima. Dakle, situacija je sljedeća. Rusija prvo mora provesti sigurnosne odredbe sporazuma iz Minska, a zatim će Ukrajina provesti ovaj politički dio koji se odnosi na poseban status ovih regija. Da, razgovarat ćemo o sporazumu iz Minska, no možete li mi za početak reći, može se, se ovo usporediti sa aneksijom Krima? Da, to bi moglo biti nešto slično. Zapravo, puno je sumnji oko toga hoće li Putin priznati ove samoproglašene republike. U Ukrajini vlada većinsko stajalište od strane stručnjaka i onih upoznatih s temom da će Rusija to upotrijebiti kao sredstvo za pregovore sa Zapadom i da će Ukrajinu izložiti pritisku kako bi Ukrajina provela ovaj politički dio sporazuma iz Minska. Za sad mislimo da Rusija neće priznati ove republike, jer to znači gubitak ove prednosti koju ima nad Ukrajinom. I zapravo bi Rusija izgubila određenu kontrolu koju ima nad Ukrajinom i zato smatramo da to nije vrlo vjerojatno u ovom trenutku, nego da će Putin ovo iskoristiti kako bi ucjenjivao Zapad i pregovarao s njim. Možete li nam reći koji su dijelovi sporazuma neprihvatljivi za Ukrajinu? Ukrajina je potpisala drugi dio sporazuma iz Minska 2015. u veljači 2015. Dakle, kada je trpjela snažne gubitke u regiji Donbasa, dakle, potpisala ih je pod pritiskom i ovi sporazumi ne idu u prilog Ukrajini, jer predviđaju da predstavnici ovih okupiranih područja, dakle Luganske narodne republike i Donjecke narodne republike, dobiju amnestiju i da uđu u državna tijela Ukrajine, da će imati svoje predstavnike u parlamentu, u policiji i u pravosuđu. To bi značilo da će imati određeni veliki stupanj utjecaja na ukrajinsku unutarnju i vanjsku politiku, da će moći odlučivati o vetu na pridruživanje Ukrajine NATO u Europskoj uniji. Drugi problem je sa sporazumom iz Minska to što u ovih 7 godina Rusija je izdavala svoje putovnice stanovnicima ovih teritorija i barem 600.000 njih je dobilo tu putovnicu. Dakle, veliko je pitanje kako Ukrajina može dopustiti ovim ljudima da ih se predstavlja u svom parlamentu ako su ovi građani zapravo ruski građani. I upravo zato sporazumi iz Minska, odnosno sporazumi iz Minska ne funkcioniraju, jer Rusija nije provela sigurnosne odredbe ovog sporazuma i drugo, zato što situacija na terenu se uvelike promijenila u proteklih 7 godina zbog ovog izdavanja putovnica i mnogi Ukrajinci se protive amnestiji onima koji su vjerojatno počinili ratne zločine. Biste li onda rekli da Ukrajina ne može prihvatiti Minski sporazum takav kakav je i da li su moguće neke revizije tog sporazuma? Razgovori o tome već dugo traju, ne samo ovdje u Ukrajini, nego i u drugim zemljama koje shvaćaju da taj sporazum neće donijeti mir, nego da je zapravo riječ o jednoj zamci. To je sporazum koji će potkopati nezavisnost i suverenitet Ukrajine. No, nažalost, za sad to je jedini sporazum koji imamo. U Ukrajini
Ukrajini vlada strah, a to je nešto i što Rusija signalizira, da žele normandijski format, taj se format sastoji od Ukrajine, Rusije, Njemačke i Francuske. Rusija se žali da Francuska i Njemačka ne izvršavaju dovoljno pritiska da na Ukrajinu da provede ovaj sporazum iz Minska, odnosno oni zaboravljaju ovaj sigurnosni dio i žele organizirati lokalne izbore kako bi osnažili rusku prisutnost, odnosno ove ruske snage, proruske snage na ovim okupiranim područjima. Dakle, uz nedostatak monitoringa OSS-a, oni žele provesti lokalne izbore i na taj način žele izvršiti pritisak na Ukrajinu preko Njemačke i Francuske kako bi se proveo politički dio sporazuma, ali da kako Ukrajina okljeva provesti ovaj politički dio sporazuma, osim ako Rusija ne provede ove sigurnosne odredbe. Drugi problem sa sporazumima iz Minska je sljedeći, a to je da velik dio društva smatra da je veliki ustupak da Ukrajina provede ovaj politički dio. Dakle, ako ukrajinska vlada pod pritiskom Njemačke i Francuske provede ove zakone o lokalnim izborima i ovom posebnom statusu ovih regija, moglo bi doći do destabilizacije u ukrajinskom društvu, moglo bi doći do prosvjeda i društvenih nemira i to isto tako ide na ruku Rusiji. Što mislite, koja je sudbina okupiranih dijelova na istoku zemlje? Pod kontrolom su separatista, procjenjuje se da ih je oko 30.000, spomenuli ste više od 600.000 ljudi koji su dobili ruske putovnice. Je li ovo već sada izgubljeno područje? Nadamo se da nije izgubljeno. Zapravo je cilj službene politike ukrajinske vlade da ova privremeno okupirana područja, dakle ne samo Donbas, nego i Krim, da su oni privremeno zapravo, dakle, okupirani, da će jednog dana biti ponovno reintegrirani u ukrajinsko područje. Ukrajinska vlada čini što može, ali nažalost uz ovaj režim u Moskvi, Ukrajina može malo toga učiniti da vrati ova područja. Ukrajina je opetovano ponavljala da će pokušati vratiti ova područja na diplomatski način. Dakle, ne može biti vojnog rješenja za ovaj sukob. Ukrajinski političari su rekli da ne žele vratiti ova područja silom, ali nadamo se da će, možda ne za godinu dana ili 5 godina, da će jednog dana Ukrajina uspjeti vratiti ove teritorije. Isto tako, situacija tamo se veoma, veoma kvari. To nisu nezavisni akteri, oni su potpuno pod kontrolom Rusije. Šefovi ovih država, takozvanih država, su ruski državljani koji su sudjelovali na ruskim državnim izborima. Rusija osigurava oružje i opremu te novac ovim teritorijima. Unatoč tome situacija je vrlo teška u ekonomskom i humanitarnom smislu. Nema vladavine prava, nema slobode govora, postoje tajni zatvori gdje ljude muče. Ne muče samo one koji su pro-ukrajinski nastrojeni, nego i one koji podržavaju ove republike. Dakle, situacija je vrlo teška i upravo zbog toga Ukrajina se nada da će jednoga dana moći vratiti ove teritorije na diplomatski način kako bi poboljšala kvalitetu života tamošnjeg stanovništva. Hvala vam na ovom razgovoru i sretno. Hvala vama. Evo, Igore, čuli smo nezavisnu novinarku, istraživačicu, analizirali smo zadnje događaje u ukrajinskom glavnom gradu. Hvala tebi, Ana, i tvoje gošće, Ana Mlinarić, javila se uživo iz redakcije N1 televizije.